Ne radi se samo o podjeli koja je nasilje nad tijelom države, nasilje nad pravima ljudi, koja ovjekovječuje obespravljenost ljudi na teritoriji Republike Srpske ili na teritoriji kojom upravljaju Hrvati, nego dovodi u pitanje mogućnost konačne podjele Bosne i Hercegovine, a time i nestanka Bosne i Hercegovine. Jer mora znati svako ko ozbiljno misli, mora svako znati ko nešto zna, mora svako znati ko je pratio zbivanje u svijetu modernoj epohi, pogotovo iz iskustva palestinskog naroda, da dopuštanje da jedan narod počne živjeti u enklavi između dva neprijateljska naroda, taj narod nestaje, ta zemlja nestaje.